koji znaju što žele i koji se znaju izboriti za najbolja radna mjesta. Kakva radna mjesta želimo za svoju generaciju, za mlade generacije? Želimo najkvalitetnija radna mjesta. Ne želimo radna mjesta više u rudnicima, to vrijeme je prošlo. Radna mjesta na teškim fizičkim poslovima, to su poslovi koji će ostati, koji su časni i teški. Ali da bismo mi bili uspješniji kao društvo, bogatiji, otporniji na sve viruse globalizacije, ne one doslovne viruse, nego one figurativne, socijalno-ekonomske viruse, moramo imati znanje, pamet, iz toga proizlazi energija i ti mišići pumpaju krv u mozak. Ali bez srca i bez mozga u tom procesu nema ničega. I to ovisi samo o nama. Taj put ovisi samo o nama. Neće nam ga određivati ni Brisel, niti bilo koji drugi europski ili svjetski centar. Ključne odluke o svom razvoju donosimo sami. Ključne odluke o tome kako će izgledati Zagreb donosimo sami. Ključne odluke hoćemo li valorizirati vrijednosti Zagreba od prije 100 i više godina, od prije 50 godina, ovise o nama i ni jedan drugi europski birokrat ili političar na njih neće utjecati dogod mi radimo ono što nam je hrvatski birač dao kao odgovornost. A dao nam je upravo to. Nitko neće izgraditi ni jedan kilometar hrvatske obale dok mi ne odlučimo hoće li se tamo graditi, što će se graditi i u kojem obujmu će se graditi. Isto je i sa ekologijom, sa odlagalištima otpada, sa kulturom betona, kulturom srca i svim ostalim kulturama u Hrvatskoj. To je naš posao, to je naša zemlja i ona će ostati takva nakon što uđemo u Europsku uniju, u što smo uložili zadnjih 20 godina svog profesionalnog i političkog rada. I radujemo se tome, ali znamo da je to samo još jedan početak, još jedna šansa za Hrvatsku. Velika šansa koju ne smijemo propustiti i u kojoj na čelu moraju biti mladi ljudi. I to je jedna od poruka za ove izbore. Na tome moramo raditi. Ako ih ne uvjerimo, nismo napravili ništa. Ako građane ne uvjerimo da govorimo istinu, da radimo ono što vjerujemo i da vjerujemo ono što radimo, nismo napravili ništa, čak i ako pobjedimo na izborima. Moramo se mijenjati. A ta povijest seže do prvog čovjeka koji je hodao zemljom, koji se mijenjao. Bio on u Bibliji ili eksperimentirao sa vatrom i kamenom. Mijenjao se. Mijenjao se. S tom vatrom, s tim kamenom, s tom keramikom mijenjao se. Stalno se mijenjao. A mi smo ti koji nosimo promjene u Hrvatskoj. Nitko drugi. Mi smo stranka koja je pokazala da se može sama mijenjati, da to može činiti uspješno, da to može činiti bez prevelikih stresova, ali da bira nove pravce i nove horizonte. Takva stranka zaslužuje hrvatsko povjerenje. Takva stranka zaslužuje povjerenje svih hrvatskih građana. Takva stranka će voditi Hrvatsku u Europu. Takva stranka će osigurati da Hrvatska u Europi ne bude država koja će moliti za jeftine ili bilo kakve kredite. Da ne bude država čiju neodgovornu vlast i apatične građane će iz krize izvlačiti međunarodni donatori i kreditori. To ne želimo. Radi toga ne ulazimo u Europsku uniju. Želimo čvrstu, stabilnu Hrvatsku. Želimo takvu Hrvatsku, a jedno od jamstava te Hrvatske SDP. Bez građana ništa, bez njihove podrške ništa, bez njihove vjere ništa. Nas, 30-40 tisuća u SDP-u je puno, ali mi nismo dovoljni. Možemo samo sa građanima. Ali jamstvo takve bolje Hrvatske je SDP-ova vlada. To su naše vrijednosti. Naš odnos prema svima jednako, pravedno, prema svim regijama, prema svim društvenim kategorijama, prema braniteljima, prema nezaposlenima, prema ribarima, prema težacima, prema onima koji stvaraju pamet i višak vrijednosti, jer bez toga nema ničega. Prema svima jednako. I s tim u mislima, s tim na srcu, s tim prije svega u glavi, ulazimo u ove izbore. Kad budu, da budu. Spremni smo na suočavanje sa istinom, spremni smo preuzeti odgovornost, odgovornosti se ne bojimo i zajedno sa partnerima idemo zajedno do pobjede. Mi smo ti koji donose promjene. Živjeli!
Hvala vam, dragi sudionici, drage delegatkinje i delegati ove konvencije, stranačke drugarice i drugovi, završava konvencija, počinju promjene za SDP, za Hrvatsku, za promjene. Hvala vam svima.